Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Gospo Ramska, majko milosti. Draga braćo i sestre, dragi vjernici i ramski puče, okupili smo se danas oko oltara Gospodnjega kako bismo učinili ono što crkva čini od svojih početaka. Sjeća se. I ovo naše sjećanje ne bi trebalo biti pasivno prisjećanje na prošlost, niti puko komemoriranje tragedije, nego trebalo bi biti, kako nas uči Sveto pismo, duboki čin vjere. Biblija nas također uči da se spomen ne odnosi samo na ono što je nekada bilo, nego i na živu stvarnost, na ono što Bog i danas čini među svojim narodom. Zato danas pred Gospodina stavljamo spomen na 13. srpnja 1942. godine, kada je u vihoru rata i bezumlja zapaljena ova Gospina crkva sa sakristijom i vrlo bogatom knjižnicom i muzejom, te kada su okrutno prekinuti životi gvardijana fra Julijana Jurkovića i vikara fra Viktora Sliškovića. Molimo danas za njih i za sve žrtve ramskoga kraja, čiji su životi ugašeni nasilnom rukom. Braćo i sestre, nakon tog strašnog čina spaljena ramska crkva stršila je godinama kao crna i nijema opomena ljudskog sljepila. Narod je bio potišten i ranjen, osjećajući se kao stado bez pastira. Činilo se da je sve progutao mrak. A ipak oni koji su palili duboko su pogriješili u svom računu, jer je vjera utkana u srce čovjekova bića. Može se spaliti krov, može se srušiti kamen, ali ne može se spaliti duh. Može se ubiti pastira, ali ne može se ubiti Boga koji ga je poslao. Zato mi danas ovdje ne stojimo pred spomenikom poraza i ruševinom. Pogledajte, draga braćo i sestre, danas oko sebe. Pogledajte ovu crkvu u kojoj se nalazimo. Pogledajte novu galeriju, a tek ovu vanjsku galeriju u samostanu i crkvenom dvorištu. Ovaj prostor je najveći, najglasniji i najveličanstveniji odgovor na ono što se ovdje dogodilo prije 84 godine. Mržnja je zapalila zidove, ali usprkos tom rušenju, usprkos pepelu i krvi, ova crkva i samostan danas stoje nama još ljepši, još sjajniji i još veličanstveniji. Ova ljepota kojom danas zrači duhovno središte Rame nije tek plod ljudske arhitekture, ona je čudo. Ljepša je jer je pročišćena kroz patnju. Ljepša je jer je u svakom njenom kamenu utkana suza, molitva i neuništivi inat ramskog čovjeka koji nikada nije dopustio da mu iščupaju korijene. Ova ljepota u kojoj se nalazimo, koja nas okružuje, nam poručuje: život je pobjedio smrt, svjetlo je raspršilo tamu. Promatrajući ovaj sjaj, želim nas sve posjetiti na riječi apostola Petra: i sami se kao živo kamenje ugrađujte u duhovni dom. I možda je danas čudnovato reći, ili uvijek je čudnovato reći, braćo i sestre, da je ljepša pozicija žrtve.
Da li mi uopće možemo shvatiti činjenicu da je puno ljepša pozicija žrtve nego nasilnika? I to je ono što brine danas, što nam sve više moćnici, nasilnici sjaje u našim životima, a zapravo naš život preuzima tama. Ova materijalna ljepota oko nas poziv je na obnovu onog najvažnijeg hrama, naših srdaca, naših obitelji i našeg zajedništva. Crkva nikad nije živjela samo od mrtvog kamenja, nego od živih ljudi koji vjeruju u Krista i koji tu vjeru svjedoče. Ovaj lijepi prostor će opstati onoliko dugo koliko, draga braćo i sestre, budemo sposobni graditi naše zajedništvo. Danas nas plamen rata više ne ugrožava, ali crkvu danas mogu pokušati pod navodnicima spaliti neke druge opasnosti. Naša vlastita ravnodušnost, sebičnost, gubitak vjere i podjele među nama. Odgovor na te izazove krije se upravo u vjernosti koji su nam ostavili mnogi naši ubijeni fratri i očevi i majke. Njihova smrt nas uči da kršćanin ne gradi mir na laži, niti dopušta da ga zarobi mržnja. Sveti Pavao nas danas itekako opominje: ne dajte da te zlo pobjedi, nego dobrim svladaj zlo. Oprostiti ne znači zaboraviti povijesne činjenice. Oprost je sloboda i odluka da zlo i mržnja neće imati zadnju riječ u našim životima. Prorok Izaija prenosi predivno Božje obećanje: evo, činim sve novo, već nastaje, zar ne opažate? Ovo je autentično iskustvo rame više puta kroz povijest. To je iskustvo i cijele naše Bosne Srebrene, koliko je puta kroz stoljeća izgledalo da je sve gotovo, da su ognjišta ugašena, a samostani i crkve nepovratno srušeni. A ipak uvijek se iznova iz pepela rađao novi život i još veća ljepota, jer nas je nosila Kristova riječ: u svijetu imate muku, ali hrabri budite, ja sam pobjedio svijet. Danas iz dubine srca zahvaljujemo Bogu za sve fratre, naše ujake, koji su kroz stoljeća ostajali u svoj narod, za sve koji su gradili, poučavali, tješili i na koncu položili svoje živote. Danas s ovog mjesta upućujem posebnu hvalu i zahvalu svim pokoljenjima Ramskog puka, što su kroz sve nevolje sačuvali živu vjeru, što su podigli ovo svetište Gospe Ramske, Majke od milosti, što i vi danas nastavljate čuvajući uspomenu na svoje pokojne. Naša provincija nije velika po broju ili raskoši, ona je velika onoliko koliko ostaje vjerna Kristu, Evanđelju i svome hrvatskom narodu. Molimo danas za sve žrtve svih stradanja. Molimo za obraćanje ljudskih srdaca i da se nikada više nigdje nijedna crkva ne zapali i nijedan čovjek ne strada zbog svoje vjere. Neka nas uspomena na sva stradanja ne vodi u gorčinu, nego u još veći ponos i vjernost. Budi vjeran do smrti i daću ti vijenac života, poručuje nam knjiga Otkrivenja. Neka Gospodin primi svoje vjerne sluge u radost svoga kraljevstva, a nama podari milost da u naše vrijeme budemo neustrašivi svjedoci istine, vjere, nade i ljubavi po Kristu Gospodinu našem.